Na kavi sa Svetim Ignacijem. Popite kavu sa Svetim Ignacijem na Radio Mariji. Hvaljen Isus i Marija, dragi slušatelji. I ove srijede zajedno se družimo na kavi sa Svetim Ignacijem. Moje ime je Sanja i pozdravljam vas iz studija Radio Marije, a naš tonac je danas Josip. Ono o čemu danas razgovaramo upravo su odluke koje nam mijenjaju život u potpunosti. Odluke za djela milosrđa. Naši volonteri koji su volontirali kroz program Volim ga u misijama, volontirajući na drugom kraju svijeta, iskusili su patnju drugog čovjeka, ali s druge strane upoznali sebe bolje, dublje i u samima sebi razvili zahvalnost i jednostavnost života. Danas smo razgovarali s Bornom, koja je volontirala u Ugandi i podijelit će s nama svoje iskustvo što je nju najviše dotaknulo, a razgovarali smo i s Lukom i Majom, mladim zaručnicima koji su također bili u Ugandi, zajedno se odlučili za ovo veliko djelo milosrđa i izabrali taj čin kao ujedno i bliže međusobno upoznavanje. Na samom početku započet ćemo s meditacijom, a nakon toga ostanite s nama i poslušajte iskustvo naših volontera, što je Afrika značila njima i kako ih je promijenila. Iz Evanđelja po Luki. U ono vrijeme neki zakonoznanac usta i da ga iskuša, upita Isusa: Učitelju, što mi je činiti da život vječni baštinim? A on mu reče: U zakonu što piše? Kako čitaš? Odgovori mu onaj: Ljubi Gospodina Boga svojega iz svega srca svoga, i svom dušom svojom, i svom snagom svojom, i svim umom svojim, i svoga bližnjega kao sebe samoga. Reče mu na to Isus: Pravo si odgovorio, to čini i živjet ćeš. A hoteći se opravdati, reče on Isusu: A tko je moj bližnji? Isus prihvati i reče: Čovjek neki silazio iz Jeruzalema u Jerihon. Upao među razbojnike koji ga svukoše i izraniše, pa odoše ostavivši ga polumrtva. Slučajno je onim putem silazio neki svećenik. Vidje ga i zaobiđe. A tako i Levit, prolazeći onuda, vidje ga i zaobiđe. Neki Samarijanac, putujući, dođe do njega, vidje ga, sažali se pa mu pristupi i povije rane, zalivši ih uljem i vinom. Zatim ga posadi na svoje živinče, odvede ga u gostinjac i pobrinu se za nj. Sutradan izvadi 2 denara, dade ih gostioničaru i reče: Pobrini se za njega, ako što više potrošiš, isplatit ću ti kad se budem vraćao. Što ti se čini? Koji od ove trojice bio je bližnji onomu koji je upao među razbojnike? A on odgovori: Onaj koji mu iskaza milosrđe. Na to mu Isus reče: Idi, pa i ti čini tako. Zakonoznanac pita: Tko je moj bližnji?
pokušavajući postaviti granicu do koje je dužan ljubiti. Gdje ja u svom životu povlačim crtu? Postoji li skupina ljudi, određeni karakteri ili neke osobe iz moje prošlosti, sadašnjosti, za koje smatram da ne ulaze u krug ljudi koji sam dužan ljubiti? Žurim li, jesam li spreman zastati, primijetiti potrebitoga oko sebe? Što je to u mom rasporedu toliko važno da zbog toga nemam vremena za drugoga? Što je to što mi zauzima prvo mjesto u danu? Samarijanac se zaustavlja, daje sve ono što ima, djeluje odmah, spreman je vidjeti potrebitoga. Koje ja darove, vještine, resurse imam, a čuvam ih samo za sebe? U kojoj mjeri sam ih spreman i spremna iskoristiti za druge? Često se mogu zamisliti kao Samarijanac, želeći biti Samarijanac, no Ignacije bi nas potaknuo da se zamislimo i kao ovaj polumrtav čovjek u jarku. U kojoj mjeri sam slobodan priznati svoje rane, dopustiti sebi da budem ranjen, ranjena i da trebam pomoć. Tko je taj tko meni u životu pomaže, liječi moje rane? Mogu iskoristiti trenutak i zahvaliti Gospodinu za sve osobe koje su mi pružile pomoć kad mi je bila potrebna. Mogu zahvaliti Gospodinu i što mi je On bio tu i pružio ruku u trenutcima teškoće. Mogu ga moliti za milost, da osjetim njegovu prisutnost i da u trenucima težine mogu dopustiti njemu da liječi moje rane.